ćemo do škole pa ćemo napraviti jedan div po naselju. Ovo gdje sad hodate je bila voda. Sve sam shvatio. Riješimo jer evo ja sam svi Horvatori. Svi ste tada kad je to bilo, jeste? Yes. Mi smo iselili, kad je voda nadrla na drugi kat, iselili smo iz kuće, sve ostavili i to je to. Sačuvali smo glave. Siguran sam da će u razdoblju koje pred nama poslijediti sanacija kuća i određenih objekata koji su nastradali prigodom te velike poplave. Samo.